nalazim se na Sokolovoj glavi, nakon ručka, lagana tura na Sokolovoj glavi, na 700 metara nadmorske visine. Udaljenost moje kuće je 4 km točka 2, ne znači ne puni sat vremena. Izašao sam do predivno Vidikovca, predivan pogled, temperatura idealna, znači sačekavši prepodnevnu kišu da stane, da se malo posuši, znači poslije ručka, lagani dozak na Sokolovoj glavi, predivno. Znači, ovo će biti jedan od, ne kažem, pretposljednjih, a možda posljednji osvojeni vrh prelaska na brod, tako da nazvat ću ga pretposljednji, jer možda ću imati još vremena do trećeg, ako budem letio trećeg juna, tako da vrijeme je da se ide u svijet, što bi se reklo.